Došli na ovu presicu. Evo, kao što se svi znate, stanovanje u Hrvatskoj je stvarno sve više i više nepriuštivo. Mi smo godinama upozoravali na taj problem, ali sad je napokon došao neki društveni konsenzus da je tome stvarno tako. S druge strane, mislim da imamo još puno posla na tome da stvarno se kao društvo složimo koji su stvarni uzroci tog problema. Mi kao glavne uzroke porasta cijene stanovanja smatramo da su to inflacija, turizam i najamni odnosi. To najamni odnosi koji su, u kojima su zapravo podstanari nezaštićeni. Da objasnim, reći ću ti kako je kriza cijena stanovanja, kako je inflacija za to odgovorna. Naravno, porast općih cijena uzrokuje to i da rastu i plaće. A kad rastu plaće, vlasnici stanova daju podstanarima uvjete da se dignu te stanare. I svaki put kad se dižu stanarine, to stanovanje postaje nepriuštivo. Kada kažu vlasnici stanova da oni moraju zbog tržišta dizati cijene, ne govore oni o tržištu najma, oni govore ili o tržištu nekretnina. Oni govore o tržištu rada, govore da na tržištu rada su veće plaće i da zato moraju dizati najam. Cijena najma, cijena turističkog i turističkog najma su ono što utiče i na vrijednost nekretnina. A kako raste vrijednost tih nekretnina, tako i stanovanje postaje sve nepriuštivije. Zato kad mi kupujemo stanove, mi kupujemo kao da su oni za neku gospodarsku djelatnost, a ne kao da su za stanovanje. Mi moramo preći na to da su stanovi primarno za stanovanje, a ne da se njihova cijena određuje u odnosu na to što ti stanovi mogu na tržištu zaraditi. Važna stvar je također i loš zakonski okvir što se tiče zakona o najmu stanova. Kao što znate, najmodavci, podstanari su potpuno nezaštićeni, dolazi do naglih iseljenja, naglih dizanja cijena, nenajavljenih dizanja cijena, mnogi nisu ni prijavljeni. Vidimo da su neka sveučilišta u Hrvatskoj čak primorana pomicati akademski kalendar, zato jer se izbacuju mladi ljudi iz stanova kada sezona krene u ljetnim mjesecima. I to sve dovodi do toga da je jasno da Hrvatska nema nikakve kočnice da bi suzbila tu krizu stanovanja i da bi spriječila kontinuirani rast cijene najma i vrijednosti nekretnina. Dakle, vidimo da je država potpuno neučinkovita u suzbijanju inflacije, da porezni sustav pogoduje špekulativnom kapitalu na tržištu nekretnina i pridonosi tome da ulaganje u nekretnine u Hrvatskoj je jedan od najprofitabilnijih načina za povećanje vrijednosti imovine, kako hrvatskih investitora, tako i stranih investitora. A svjedoci smo i galopirajućeg rasta stanova koje se koriste za dnevni najam. U tom smislu stvarno zabrinjuje nereagiranje države u sva ta tri faktora. Pretpostavka da će stanovanje postati priuštivije ako se primijene tržišni mehanizmi je pogrešna, to moramo reći. Prijedlozi da se oporezuju prazni stanovi je zapravo korak u dobrom smjeru, ali nije nipošto dovoljan. Ništa ne garantira da će veća porezna presija na te stanove dovesti toga da oni stvarno završe na tržištu najma i da završe kao stanovi koji su priuštivi našem stanovništvu. Vrlo veća vjerojatnost je da će ti stanovi završiti upravo na tržištu dnevnog najma i da će se koristiti u turističke svrhe, jer je tamo prinos ipak nešto veći nego na tržištu najma. U tom smislu nije dovoljno potaknuti privatne vlasnike stanova koji trenutno ne koriste te stanove da ih aktiviraju na tržištu, nego se država mora aktivnije uključiti u rješavanje stambene krize. Država mora osigurati sigurnost stanovanja u svim stambenim odnosima, a to se prvenstveno odnosi na sigurnost podstanara koji nisu sigurni u svom stambenom odnosu. I jedini dugoročno održiv način da se to stvarno napravi je povećanje fonda javnih stanova kojima upravlja država ili lokalna samouprava. Na taj način možemo garantirati dugoročnu priuštivost stanovanja. Tako da korak je u dobrom smjeru da se pokuša poreznom politikom utjecati na povećanje stanova na tržištu, ali država mora sve više i više resursa ulagati u to da ima veću moć da utječe na priuštivo stanovanje.
Za kraj bih zaključio da je očekivanje da će država većinu problema riješiti stavljanjem više stanova na tržište u najmanju ruku naivna. Mi smo u tom kontekstu ćemo se u Saboru boriti da država preuzme aktivniju ulogu, a i na europskoj razini ćemo djelovati da Europska unija pridonose tome da se radi javni fond stanova za priuštivo stanovanje. O tome će kolega Gordan nešto više reći. Hvala vam puno.